Dobro jutro svima. Prije svega samo se želim zahvaliti svim ljudima u publiku koji su sudjelovali u organizaciji predivnog događaja večer i naravno našim navijačima, jer to je nešto što se nikad ne zaboravlja. Vidite malu djecu da trče uz autobus, iskrena ljubav, strast prema nogometu, nešto što nikad sigurno nećemo zaboraviti i to nam samo daje još i dodatni motiv da nastavimo s radom i da pokušamo nastaviti sa ovim uspjesima i naravno napraviti još veći iskorak i postaviti visok nivo šta očekujemo od samih nas i naravno od svih ljudi, igrača, trenera, publike. Prije svega treba samo malo izanalizirati sezonu. Morate znati da puno jače i moćnije momčadi u Dinama kada prodaju svoje stožerne igrače u jednoj tranzicijskoj sezoni imaju problema i fluktuacija u svojim rezultatima. Ova sezona možemo reći da nas podsjeća na 2016-2017 kada su transfere napravili Marko Pjac i Marko Rog. Ako se sjetite, bila je to sezona sa puno uspona i padova, nažalost na kraju tada nismo bili prvaci, ali isto tako i ove godine kada smo prodali Šutala i Janušica i Ivakovića, ni jedna momčad na svijetu ne može u kratkom roku nadomjestiti tako kvalitetne igrače. To su igrači koji su par godina bili stvarni igrači naše momčadi. Tako da treba dati vremena igračima koji su uzeli njihove pozicije, da dođu na taj nivo koji nesumnjivo sa svojom kvalitetom zaslužuju i mogu doći do njega, ali potrebno je određeno vrijeme. Tako da biti trener u tom trenutku sigurno nije lako. Nemoguće očekivati da vam sezona bude idealna i da nemate određenih padova u formu. Ako se sjetite, tada se i ekipa kao ekipa tražila jako puno utakmica, nemate pravo na grešku. Imamo veliki klub i da ne znam protiv koga idemo u Europu, nitko neće prihvatiti poraz. Tako da u određenim trenucima sigurno da je bilo teško, trener uvijek imao maksimalnu podršku od svih nas. Na kraju sa vrhunskim radom i maksimalnim zalaganjem došli smo do onoga što smo željeli od samog početka, ali to je samo početak onoga što nas čeka. Stvarno, kada imate vrhunski rezultat, to daje motiv i jedan veliki podstrek da nastavite s radom i ono što želimo napraviti je jedna stabilna momčad koja će biti toliko stabilna i jaka da nam dozvoli, kao što ste vidjeli jučer, da možemo promovirati naše mlade igrače iz domovinske škole, jer to je najbitniji segment ovog kluba. Dinamo uvijek živi od svojih igrača i ako analiziramo sezonu, zapravo to je dio na koji ja osobno sam najviše ponosan, jer da nam je neko rekao prije par mjeseci da će imati vremena i prostora dati šanse našim mladim igračima, to ne vjerovali i to je zapravo, kada analizirate uspjehe u Dinamu, nije dovoljno samo biti prvak. U Dinamu treba biti prvak, ali treba i stvarati nove igrače, ne samo za Dinamu, nego i za hrvatski nogomet, cijeli nogomet će biti. Marko je za kraj trener.